u jednoj tjelovježbenoj školi ženske ustaške mladeži. Mlade ustaškinje spremaju se ne samo duhovno, već i tjelesno za buduće voditeljice svojih mladih drugarica u ustaškom pokretu. Polazak na sat tjelovježbenih igara u prirodi. Ustaška se vojska diže, zarobljenu domovinu, pogaženo selo dom. Oslobodit krvlju ide i junačkom desni. Ritmičke vježbe i laka atletika igraju ovdje važnu ulogu.